Danas vam pokazujem ugradnju blinkera na ovom kvadu. Pokazat ću vam moj način kako ću ih ugraditi, povezati na električnu instalaciju i nakon što ih ugradimo idemo u jednu noćnu vožnju. Za početak prvo ću vam pokazati šta dobijamo u setu koji sam kupio. Dobijamo 4 komada ovih Cobb LED blinkera. Dolazi i ovaj prekidač sa tasterom za odabir modova. Mislim da ima oko 12 modova da možete mijenjati, to jest načina blinkanja. Dolaze nam i nosači za montažu blinkera, ali nekako su glomazni, mislim da ih ja neću koristiti. Dolaze po 2 za svaki od blinkera. I naravno na kraju šarafi pripadajući za montažu. To je to što dobijamo u setu. Ono što sam ja odmah primijetio kada sam kupio ove blinkere je da na nekoliko mjesta uopšte nema bužira, to jest ove dodatne zaštite izolacije. Kako sam ja to odlučio da riješim, jeste da uzmem termobužir i pojačam, zagrijem ga i ovdje ćemo sve da izolujemo. Još jedna stvar, na samom početku nemamo osigurač. Ako on i postoji u ovom prekidaču, dio instalacije prije njega je potpuno nezaštićen. Kako ćemo to riješiti? Ja sam uzeo jedno kućište za osigurač. Tu ću da stavim osigurač i odmah na početku voda da osiguram ovaj dio do samog tastera, da smo sigurni 100%. Ako neka žica dođe u kontakt sa masom prije ovog modula, imamo osigurač, imamo zaštitu, neće se ništa zapaliti. Za početak, prvo što ću uraditi jeste da ću skinuti ovu plastiku za nosač kofera, da dobijem više prostora da mogu provlačiti instalaciju. Pogledajte njegovu haubu. Prvo ću da skinem sjedišta, da imam pristup akumulatoru, pa da vidimo kuda ćemo pružiti instalaciju. I prednje i zadnje sjedište, zaboravio sam reći, imate samo ručicu jednu ispod koju povučete i ono se lako skida. I ovdje imate senzor zauzetosti sjedišta koji morate raskačiti. Da otkačite senzor, morate skinuti ovaj zaštitni poklopac sa filtera. I evo ovdje imate konektor koji samo raskačite i ovaj dio sjedišta možete odvojiti. Da imamo što bolji pristup akumulatoru, moramo skinuti ovu plastiku. Ona se drži na 4 ove plastične žabice. Samo izvučete gore i na kraju podignete sve i imat ćemo pristup akumulatoru. Nakon što skinete plastiku, imamo pristup akumulatoru, to jest njegovoj plus klemi. Ovo je originalni CF Moto akumulator još uvijek, barem tako piše na njemu. A za sve vas koji niste nikad znali gdje se nalazi zračni filter, znači samo skinite sjedišta i plastiku i ovdje imate zračni filter. 2 šarafa, 2 žabice i možete ga oprati, zamijeniti kako god želite. Plan mi je da ovaj prekidač namontiram ovdje, na dohvat ruke mi je podignuti od vode, a ovu instalaciju za raspodjelu prema blinkerima
provučem ispod i izađem tačno ovdje ispod haube i odatle mogu dalje da se granam, da raspodijelim instalaciju prema blinkerima. Ovako bi to trebalo da izgleda. Prekidač ovdje, instalaciju provlačim naprijed i to je dio instalacije koji ide od prekidača prema blinkerima. A ja se sada bacam da provučem dio instalacije koji će doći sa akumulatora do prekidača, to jest napajanje. Sada ću da probam da skinem sve ove plastike sa lijeve strane, jer tuda mi prolazi instalacija i probat ću da svoju žicu za napajanje provučem tačno kuda ide i fabrička instalacija i dođem do akumulatora. Da nju skinem za početak moram skinuti ovdje jedan šaraf 10 mm. Ovdje imate dvije žabice, imate jednu ovdje ispod skrivenu, nemojte je zaboraviti. I nakon što skinete prvi poklopac, ovaj dio ne morate skidati, imate samo 3 šarafa 10 mm koji sam ja već odvrnuo i ovaj poklopac jednostavno možete otvoriti i možete uhvatiti instalaciju koju ste probacili odavde sa prekidača, znači ubacujete dole i ovdje ga hvatate. Vi možete posle rukom, ima tačno sajla od ručnije, tu ćemo pohvatati vezicama da ide po ovom bužiru od sajle od ručnije. Ali ono što je sad meni problem, naravno, kratka instalacija. Morat ću sad ovdje da prelemim, da produžim, da stavim novi dio instalacije i da se spojim na akumulator. I da dodam i osigurač koji sam rekao na samom početku. Njeg ćemo staviti odmah na početku voda. I provukao sam instalaciju. Ovdje sam napravio prelaz. Zalemio sam, stavio termobužir i prolazim vezicama po već postojećoj instalaciji. Tu sam prošao, vezao se i dolazim do akumulatora. Evo ovdje sam stavio osigurač, na samom početku voda, plus klemu, masu sam stavio pod minus i to je sad u redu. Sad imamo napajanje sve do samog prekidača. I evo me ljudi, prelazim na prednji dio. Samo ću vam pokazati, prebacio sam prekidač na lijevu stranu, zato što mi na desnoj ručke dohvaćaju ovaj provodnik, pa da mi ne bi pročešali, da ne bi tu došlo do spoja, prebacio sam ga na lijevu i ovdje je super. Sad mi je ovdje ostalo da posložim sve. Vidite koliko ima žica, instalacije, da stavim termobužire i ovdje preko ovih neizolovanih žica. Za oni koji nisu otvarali nikad ovu, hajde da kažem, haubu malu, ovdje imate boks od osigurača, zna često izgoriti, pa možete sebi zamijeniti, relej su vam ovdje. Također ovdje sipate rashladnu tečnost, ovdje dodajete ulje za kočnice, ono osnovno, ništa specijalno. Idem sad da poredam, ove dole sam već postavio i planiram 2 gore kad vratim plastike da stavim, pa ćemo onda vidjeti kako to sve izgleda. I znam da ćete mi svi reći zašto si vozio instalaciju skroz od akumulatora ako već imaš osigurače. Ovdje i mogao sam iz ovog boksa uzeti ispod jednog osigurača napajanje i da ne idem, da ne skidam sve tamo. Nisam to uradio samo iz jednog razloga. Da bih uzeo bilo gdje odavde plus ili moram oštetiti izolaciju ili moram izbušiti ovaj boks. Ako ga izbušim, kad budem pravo kvad ili negdje u vodi, u blatu, voda će ući unutra, oksidirat će sve i onda imam problem, katastrofa. Istog razloga, samo jedan jedini razlog, znao sam da to mogu uraditi, ali sam ga svjesno izbjegao. Bolje na početku da ostavim malo više vremena, nego da napravim sam sebi problem. I gotovo ljudi. Sve sam sastavio. Ja sam se odlučio za ovakav raspored. Ono što vam mogu reći je da sam postavio blinkere, a nigdje ni jednu rupu na kvadu nisam izbušio. Nijedan nosač nisam postavio.
Zašto je na vezicama? Reći ću vam na kraju videa. Hajde sad da upalim, pa mi vi recite kako vam se čini. Mogu vam reći da nije loše, ali da bi ovo testirali 100%, moramo ići u noćnu vožnju. Idemo se provozati. I ljudi, za sam kraj, pišite mi kako vam se čini, da li da ih ostavimo na kvadu ili da skinemo. I još nešto, dajte mi neko rješenje kako da ih fiksiram, a da to nisu vezice, pod uslovom da ne bušim ništa na kvadu. Za još ovakvih videa i ako voliš kvad i ATV sadržaj, pretplati se na moj YouTube kanal. Još jednom hvala od srca svima koji su se pretplatili. Mi smo mali kanal, tek smo krenuli, a imamo vašu veliku podršku. Pozdrav!